Poštovani gledatelji, dobar dan. Tema današnje emisije je utjecaj potresa na zbrinjavanje radioaktivnog otpada. S nama je gospodin Goran Kukmanović, voditelj uspostave Centra za radioaktivni otpad i gospodin Tomislav Fiket, seizmolog. Gospodine Kukmanović, što će se točno skladištiti na lokaciji na Čerkezovcu? Republika Hrvatska kao država članica Europske unije ima obvezu zbrinuti sav radioaktivni otpad koji posjeduje. Kako bi tome pristupili na sustavan i siguran način, fond uspostavlja centar za zbrinjavanje radioaktivnog otpada. Osim polovice nisko i srednje radioaktivnog otpada koje nastaje radom i razgradnjom nuklearne elektrane, u centru će se skladištiti i sav otpad nastao na teritoriju Republike Hrvatske, takozvani institucionalni radioaktivni otpad. To je otpad nastao radom medicinskih institucija, istraživanja, vojnoj i javnoj primjeni. U Republici Hrvatskoj postoje već dva skladišta za takvu vrstu otpada. Oba dva su u Zagrebu. Jedno je na Institutu Ruđer Bošković, a drugo je na Institutu za medicinske istraživanje i medicinu rada. Oba dva su zapunjena i zapečačena. Ono što je bitno naglasiti da će se u centru skladištiti samo nisko i srednje radioaktivni otpad, a visoko radioaktivni otpad i istrošeno nuklearno gorivo ostaje na lokaciji nuklearne elektrane sve do negdje otprilike 2100. godine, kada se očekuje pronalaženje zajedničkog međunarodnog rješenja za zbrinjavanje takve vrste otpada na razini cijele Europske unije. Isto tako, ono što za sada znamo je da je građa teritorija, odnosno geološki sastav Republike Hrvatske takav, da takav otpad zasigurno ne može nikada doći na Trgovsku goru, a malo je vjerojatno da će uopće moći biti zbrinut na području Republike Hrvatske. A recite, ovaj otpad koji će se skladištiti na Čerkezovcu, u kakvom će on stanju biti i u kakvom obliku će se skladištiti? Otpad koji smijemo skladištiti u centru mora biti u krutom i stabilnom stanju. Znači, ne smije postojati u takvom paketu otpada nikakva niti tekuća, niti plinovita faza. Da bi to postigli, kada preuzmemo otpad iz nuklearne elektrane Krško, prevest ćemo ga negdje u Europu, u jedan od centara za obradu takve vrste otpada, gdje će se taj otpad obraditi, stabilizirati i kondicionirati u armirano-betonske spremnike. Tek takvi paketi otpada mogu doći u centar na skladištenje. A recite, taj otpad, dakle praktički imali smo ga u središtu Zagreba, odnosno imamo ga već sada u središtu Zagreba uskladištenog, pretpostavljam da je to onda sigurno za ljude i okoliš? Je, sigurno je za ljude i okoliš. Ovo što u Zagrebu imamo, misli se na institucionalni radioaktivni otpad. Taj radioaktivni otpad i u skladištu Instituta Ruđer Bošković i u skladištu Instituta za medicinske istraživanje i medicinu rada je već djelomično obrađen i kondicioniran. On će se kao takav samo prevesti na lokaciju centra. Ukoliko bude potrebe za nekakvom dodatnom obradom takvog otpada, angažirat će se nekakav ovlašteni tehnički servis koji će onda taj otpad isto tako dovesti u stanje pogodno za skladištenje. Recite, je li to taj prostor u kojem će se skladištiti, je li on na neki poseban način građevinski izgrađen, projektiran i predviđen kako bi jamčio sigurnost okoliša i ljudi? Je. Dakle, izgradnji takve vrste objekta se posvećuje posebna pozornost aspekta sigurnosti, a ta sigurnost se postiže primjenom višestrukih inženjerskih barijera. Prvi korak je obrada samog otpada, gdje se otpad obradi, stabilizira, prevede u kruto stanje i cementira u bačve. Zatim se te čelične bačve cementiraju u armirano-betonske spremnike i već samim time mi eliminiramo mogućnost istjecanja radionuklida u okoliš. Zatim se takav paket otpada skladišti u skladištu, koje je u biti armirano-betonska konstrukcija, koja se dodatno iznutra može zaštititi nekakvim zaštitnim premazima podova i zidova. I u slučaju potrebe, unutar skladišta se postavljaju još dodatne pregrade za zaštitu od zračenja. I kada bi mjerili radioaktivnost na vanjskom rubu skladišta, izmjerili bi nulu. Odnosno, instrument bi izmjerio jedino radioaktivnost koja nam dolazi iz okoliša.
Znači, opasnije je otići avionom na godišnji odmor nego, pod navodnicima opasnije, nego biti pored skladišta u Čerkezovcu. U svakom slučaju, više radijacije ćete primiti. Više radioaktivnosti ćemo primiti. Da. Tako, da. Što se sad u ovom trenutku događa na toj lokaciji? U kojoj je fazi uopće uspostava samog centra? Da bi se postigli uvjeti za skladištenje, odnosno za izgradnju skladišta, mora se provesti studija utjecaja na okoliš. Mora se izraditi projektna dokumentacija i sigurnosne studije. Za potrebu provedbe studije utjecaja na okoliš već prošle godine su započeli radovi na mjerenju nultog radiološkog stanja okoliša, a nedavno je potpisan i ugovor za izradu, odnosno provedbu istražnih radova, i sve te aktivnosti daće nekakve podloge, podatke za izradu studije utjecaja na okoliš. Tek tada, ako studija utjecaja na okoliš pokaže da je izgradnja takvog skladišta moguća na toj lokaciji, tek tada će se pristupiti građenju. Hvala. Gospodine Fiket, evo, čuli smo sada o lokaciji na Čerkezovcu i svim mjerama koje se poduzimaju oko tog radioaktivnog otpada koji bi se jednog dana trebao tamo skladištiti. Vjerujem da javnost u ovom trenutku, obzirom na sve događaje u prethodnih godinu dana, iznimno zanima koliko je taj prostor u stvari prema dosadašnjim istraživanjima uopće seizmički aktivan. Pa dakle, da vam pojednostavnim cijelu situaciju, mi smo mjerili, znači imamo instrumente na potencijalnoj lokaciji i vršne akceleracije tla koje su izmjerene tamo, znači kod ovih petrinskih potresa, prvog onog po magnitudi 5, pa onda magnitude 6.2, su pokazali da je maksimalno ubrzanje na lokaciji samog mogućeg zbrinjavališta otpada bila 0,05 metara u sekundi na kvadrat, znači vrlo mala, a to je u okvirima znači samih građevinskih normi kad se grade takvi objekti zanemariva vrijednost. Znači takav objekt kod tih akceleracija neće pretrpiti apsolutno nikakva oštećenja. Znači to je bilo značajno, ako sad ja mogu laički se izraziti, značajno slabiji je bio udar potresa na to područje nego na neka druga okolna područja koja su jednako udaljena od epicentra. Tako je, jer to vam je stvar geologije lokalne, znači Petrinja je na jednom aluvijalnom nanosu, znači da je ona na stijeni, učinci potresa bi bili znatno blaži na građevine. Čerkezovac je ipak na jednom drugom terenu i potpuno je različita efekt. Znači, to je vrsta terena koja nije podložna velikim pomicanjima kad dođe do potresa. Tako je, znači to je teren koji ne pojačava efekte potresa s osnovne stijene na površinu. Je li to ujedno i razlog zašto su objekti na Čerkezovcu ostali neoštećeni nakon što se ovaj posljednji veliki potres razorni u Petrinji dogodio? Pa kao što sam vam rekao, dakle, vršne akceleracije su bile takve da nijedan malo solidnije građeni objekt, da se tako izrazim, ne bi smio pretrpiti nikakva strukturalno, a čak niti obična oštećenja, da. Znači niti pukotina. Da, znači solidnije građeni objekt, znači jedna moderna armirano betonska kuća ili stambena zgrada, a kamoli nešto što je građeno po posebnim standardima, tako ne bi pri ovoj snazi potresa doživjelo razaranje. Tako je, nikakva oštećenja, kamoli nikakva oštećenja. Znam da je to pitanje koje se izmolozi najmanje vole, ali kakva je vjerojatnost, kolika je vjerojatnost da će se na tom području u blizini budućeg centra za radioaktivni otpad ponoviti ovakvi snažni potresi 6 ili 7 stupnjeva po Richteru? Dakle, iznad 6, ovo je otprilike maksimalna magnituda za taj rasjet što je procijenjeno. Moguće je da bude magnituda 6.4 eventualno, prema 7 sigurno nije predviđeno da bi se moglo dogoditi. Dakle, a što se tiče vjerojatnosti, tu vam ne mogu govoriti u brojevima, ali vam mogu reći da je zadnji put na ovom području potres bio 1909. godine, na kojem je Muhorovičić u ostalom i napravio svoje epohalno otkriće sloja, moho sloja. Dakle, bio je 1909. sad je bio 2020. i ne možemo iz toga zaključiti kad će biti sljedeći, ali se možemo nadati da je taj period duži. A recite mi, znači, obzirom na standarde gradnje, gospodine Kukmanović, sad da se malo samo vratim na vas, vi
Znate li možda koji je standard do koje jačine potresa će biti uopće ti objekti sagrađeni, da budu u mogućnosti izdržati udar, da li oni prelaze ovu brojku od 6,4 koju je gospodin Fiket iznio? Tako je, znači kada će se provoditi studija utjecaja na okoliš, ona će uzeti u obzir sve povijesne podatke, ali i ovaj koji je zabilježen na našim seizmološkim uređajima. I takva vrsta objekta se uvijek radi s povećanim faktorom sigurnosti. Naprimjer, ako očekujemo 6.4, gradit će se sigurno na veći stupanj sigurnosti. Da, bilo je riječi o normi koja se zove Eurocode, ako se ne varam. Eurocode je europska stečevina koju smo preuzeli vezano za projektiranje građevina i sve građevine koje se projektiraju sukladno Eurocodu. Projektiraju se protupotresno, bit će armirano betonske i poštovat će se najstroži protupotresni kriteriji. Da, govori se o stupnju Eurocode 7 ili 8, da je tu... Pa Eurocode ima nekoliko dokumenata, to su dva koja se tiču projektiranja građevina i protupotresnog projekta. Gospodine Kukmanović, hoće li sada izgradnjom centra na Čerkezovcu, hrvatske bolnice, instituti, svi koji proizvode takav nisko i srednje radioaktivni otpad u svom normalnom radu napokon riješiti svoj problem skladištenja i hoćemo li mi kao država za sljedeći period imati riješeno problem skladištenja takvog otpada? Tako je, bolnice će se rasteretiti od skladištenja takve vrste otpada u svojim prostorijama, a dodatni stupanj sigurnosti će se povećati centralizacijom takvog skladištenja u centru. Hvala vam, gospodine Kukmanović, hvala gospodine Fiket na gostovanju i srdečan pozdrav. Hvala vam.